slobodno vidi tako ću ovako odmah pribasiti, da nema čekanja. Ideja o dokumentiranju priča i recepata najdražih jela izbjeglica pojavila se u Centru za mirovne studije prije više od 10 godina. Tada smo počeli razmišljati o tome kako ćemo na najkonstruktivnije načine bilježiti ljudska iskustva i priče, odnosno iskustva izbjeglica koje su otišle iz svojih domova i koji su došli danas živjeti u Hrvatsku. I htjeli smo zapravo kroz neki nama svima jako blizak način dokumentirati sjećanja na dom. I čini se da je priča oko najdraže hrane, pamćenja najdražih jela bila ta koja je najpovezivija sa obitelji, odnosno sjećanjem na ono mjesto od kuda dolazimo i od kuda smo otišli. Ali sada kolektiv okuplja 20 kuhara. I oni dolaze iz različitih zemalja, od Afganistana, Iraka i Irana, preko Etiopije. Imali smo čak ranije i ljude iz Sudana koji su bili s nama. Moj ime je princ Vane Šoniki. Taj princ uvijek Hrvatska, moram objasniti odakle im taj ime. Inače, mi smo kraljevski obitelji. Došao sam. Napustio sam Nigerije 2011. Znamo kako, ako još ostane tom momentu Nigerije, će mi ubiti. Se zove Boko Haram. Oni u dio Nigerije kontroliraju isto kao i ISIL. Oni želi kalifata cijeli grad u sjeveru Nigerije bio musliman. Mi smo kristijani, živi u sredini muslima. Moj grad se zove Jos. Došao sam iz Nigerije preko ilegalnog način. To je jedino način ako želim preživjeti. Nisam planira Hrvatsko, nego u Italije. Iz Nigerije sam imao neki papira, neki pismo od svećanik da bolje da idem u Vatikanu. Tamo je, oni znaju sve što je dogodilo u Nigeriji i oni su nama pomoći sa neke stvari. Taj čovjek mi vozi ne znam koliko sata, 4-5 sati na večer do blizu Zagreba, pa mi pusti da je taj svetlo tamo do Italije, ajde, idi samo rano. Testo po menina. To je prije 2 godine, onako su mi zvali, da li imate recepti, nešto koje imate u Nigeriji, kako vi stavi jedite. Možemo kuhati sve ukusno i mirise, znaš, i to sam ima rekao da radim. Znam neke stvari, ali ja uvijek interesujem da idem u kuhinu, da sve probam. Šta je ovo, kako ću, i tako sam naučio puno stvari kako se kuha i ja volim kuhati. Zato sam ovaj napravio danas, to je hrana koja kao ima respekt. Sad radim u IT kompaniju, se zove ovdje. Oni su isto mladi ljudi iz cijeli svijeta. Imam straža 3 godine. Kad sam došao u Zagreb, tio sam u Centru za mirovne studije. Tu sam radi u javni rad 6 mjeseci. Onda sam dobio posao u Biograd na moru, kod Antekotorija. Onda sam sedi tamo godine i pol, lovim ljeda i hranim ljeda. Pa sam sada natraj. Ja osnovao sam odlugo u pomoć Centra za mirovne studije i nekoliko volonteri. Naša odluga se zove Društvo Afrikanaca u Hrvatskoj. I baš moja ideja, ja ne mogu spavati od ideja, da možemo baviti za kulturu, da mladi ljudi upoznaju našu kulturu, kao mi koji smo došli iz drugih zemalja. I tako smo puno radili, radimo bubneve, džembe,
izrada nakica. Pričamo povijest Afrika i puno stvari smo radili puno u mojoj udruga i u mojoj škola. Mislim da smo bili u 17 škola u Hrvatskoj. Od kad smo osnovali u tvoj radu, ja stvarno čakao i nekaj nas ubiti. Crnac, nekaj nas. Prvo, hrvatsko. Pa ja bih vam se htjela zahvaliti na super društvu. Bilo je jako lijepo, pjevali smo, kuhali, prali suđe, plesali. Da, hvala vam. Nama je ovo baš bila jedna lijepa subota. Nisu sve subote ovako lijepe, iako je vani dosta ružno vrijeme i hmurno. Mi smo se ovdje zagrijali i uzbudljivo je što ćemo probati sada nigerijski kolač od graha. Zahvaljujem Trincu i Janini, zato što su nam napravili novo jelo i što imamo priliku da probamo to. I želim se zahvaliti zato što su nam pokazali kako su sve to skuvali i... što su nam pravili društvo i tako. Hvala vam lijepo. Baš sam osjeća kao da sam ja onaj kući kod moja mama i sestra obitelj. Inače, ovako smo stalno, nakon spreme hrana, onda mama, tata, svi sjedi i jedimo. Ose, imam ta osjećaj kao da sam doma u Nigeriji. Pa mislim da je važno govoriti o vrijednostima koje imamo i ne samo načelno gledati koje su to društvene vrijednosti koje obilježavaju naše društvo, nego uopće vrijednost ljudskog života. Kakav je to svijet u kojem mi gledamo nacionalnost, narodnost, vjeroispovijest ljudi, a primjerno ne gledamo da zaštitimo ljudski život. To je svijet u kojemu nitko od nas zapravo ne želi živjeti, jer i mi možemo biti ti koji će sutra biti ugroženi od nekoga.